uđite u vatrogasnu postrojbu što prije. Vatrogasi, brata spasi. Samo su neke od riječi vatrogasne himne po čijim motom živi gotovo svaki vatrogasac. Tih se riječi drže i naši današnji laureati, dobitnici javnog priznanja grada Duge Rese za izniman trud i angažman u dugoročnom vatrogastvu za 2022. godinu. Goran Šteta, vatrogasac je 22 godine i vatrogasni je časnik prve klase. U nešto više od 20 desetljeća bavljenja vatrogastvom u DVD-u Duga Resa prošao je sve razine jednog vatrogasca ovog društva. Pa kao mali sam ušao tu, ajmo reći, vatrogasnu obitelj. Na Brentačama sam sudjelovao na natjecanjima i svidjelo mi se ta druženje i ekipa. Mogu slobodno reći familija, druga familija. I s vremenom sam postao kao sa 18 godina vatrogasac i kroz godine sam napredovao do zamjenika zapovjednika i sad sam trenutno zapovjednik DVD-a Duga Resa. Goran je tako u 2022. godini aktivno sudjelovao sa ukupno 178 sati u raznim intervencijama. Tako je u srpnju, kolovozu i rujnu sudjelovao na vatrogasnim intervencijama izvan svog područja djelovanja. Šibensko-kninska županija i veliki otvoreni požar kod Vodica, kod Barilovića na sanaciji posljedica nevremena, te u Brodarcima kod visokih vodostaja i poplave. Pa u sjećanju me ostala najviše požar u Šibensko-kninskoj županiji prošle godine, Šibenik i Vodice, kad je gorilo otvoren prostor negdje dužine 15 km, tu su gorile objekti, kuće, vozila. A u svojoj vatrogasnoj karijeri se nagledao svakojakih prizora, za mnoge od nas nezamislivih. Pa većinom su to intervencije sa, ajmo reći, teško ozlijeđenim ili poginulim osobama. Dobitnik javnog priznanja je i Luka Zatezalo, mladi vatrogasac DVD-a Belavići. Luka se za vatrogasni poziv odlučio zbog nesebičnog davanja sebe drugima, zbog spašavanja drugih, njihove imovine. Ovaj student strojarstva na Karlovačkom veleučilištu kao vatrogasac DVD-a Belavići aktivno je sudjelovao sa 168 sati intervencija. U srpnju, kolovozu i rujnu sudjelovao je na vatrogasnim intervencijama izvan svog područja djelovanja i to na lokacijama u Šibensko-kninskoj županiji, na požaru otvorenog prostora, redovnoj dislokaciji na Kornatima u trajanju od 10 dana, te u Bariloviću i Brodarcima uslijed vremenskih nepogoda. I sam je, poput Gorana, ponekad izložen mučnim scenama. Uglavnom su to intervencije sa nesretno nastradalim osobama. Mrtvi ljudi, utopljenici. Nije lijep osjećaj. Mislim, tada se to odradi ono, normalno, ali poslije ostane slika. U protekloj godini puno vremena proveo je radeći sa vatrogasnom mladeži DVD-a Belavići, te mu je od matičnog društva uručena zahvalnica za izniman trud i zalaganje. Iako su obojica nagrađivana od strane matičnih društava, ovo im je prvo javno priznanje grada Duga Rese. Da, to mi je prva nagrada grada Duga Rese. Drago mi je da je javna zajednica to prepoznala. I to će mi biti poticaj za daljnji rad, uspješni daljnji rad za zajednicu u DVD-u. Ostaje njima obojici, kao i njihovim kolegama, poželjeti što manje njihovih intervencija, a nama na znanje da imamo u našem okruženju ekipu nesebičnih momaka koji su spremni u svakom trenutku priskočiti u pomoć kad god nam to zatreba.